Dinama, Milanu Badelju, još jednom posjetimo šesti zastupci, 13. ukupno, naslov prvaka Hrvatske nogometne lige, sve čestitke igračima iz Sveta Stožeru. Bravo Dinamo! One question, your first trophy in yes, your career. First championship. No? Je, da, prvo prvenstvo, ali ne prvi trofej. Vrlo sam sretan, to je uvijek nešto posebno. Večeras nismo pružili neku fantastičnu utakmicu, ali mislim da smo dokazali tijekom prvenstva da smo najbolji, da zaslužujemo naslov. Dakle, vrlo sam zadovoljan. Vjerujem, ljudi također. Iako još nije gotovo, još jedna utakmica u srijedu protiv Varaždina i idemo uzeti taj kup. Dolazi vrijeme opuštanja, moramo te pitati. Sljedeća sezona. Biće vremena o tome razmišljati, no prvo uzmimo kup, pa onda nastojimo učiniti sljedeću sezonu boljom od ove. Zaslužena titula prvaka, definitivno. Pa jeste, iako ja sam perfekcionist i moja ova zadnja utakmica mi je pomiješana radost i tuga. Radost zato što smo superiorno osvojili prvenstvo, a tuga jer nismo svoje navijače obradovali zadnjom pobjedom. Mario, ako bude sve u redu, sve će biti vjerujemo u redu rezultatski u Varaždinu, to će biti dvostruka kruna. Je li to dobra pozivnica za razgovore sa čelnim ljudima kluba? Pa oni će procijeniti, moje je da samo privedem sezonu kraju i na takav način jedino razmišljam. Gotova sezona, doduše još ostao kup. Jesi zadovoljan? Moraš biti. Pa je, da. Jesmo, manje više smo zadovoljni. Ta naša sezona se manje više gleda kroz tu Europu i tu ostaje žal što nismo uspjeli ući to proljeće i vjerujem da ćemo u iduće sezone uspjeti, nadam se da hoćemo. Što se tiče današnje utakmice, ne mislim da je bila dobra i atraktivna za publiku, mi smo odigrali bolje prvo poluvrijeme, Split je imao neku dominaciju u tom drugom, čestitam i na bodu, čestitam i na trećem mjestu. Mi idemo u Varaždin u srijedu. Zašto vi provociraju ovo zadnja utakmica? Pa nemoj da ti bude zadnja utakmica, čovječe, šta ti je? Imamo kvalifikaciju Lige prvaka. Da, ne znam, vidjet ćemo, rano je sad o tom govoriti. Kate, čestitke, vrlo hrabra utakmica i vrlo hrabri ulaz i evo, valorizirao na kraju 1-1. Pa mi smo želili ovdje da sa jednom lijepom igrom okrunimo ovu sezonu, mislim da smo to uspjeli. Jedinamo bio bolji u prvom poluvremenu, mi smo izmjenama napravili drugom polovinu te rošade koji su nam donijeli uspjeha i zabili smo taj gol. I meni je drago zbog malog Rebića koji ima 17 godina, koji je reprezentativac, da je zabio gol i ovdje je imao prvi debi i sinoć će ga uvijek pamtiti. Dok god evo, razgovaramo s idejom igračima, svi nekako ne znaju još šta će biti sljedećoj sezoni. Znali se u Splitu, znali kada gdje će? Znam se kada će biti u Splitu i dalje. Mi ćemo još dovesti neke igrače i ja vjerujem da ćemo mi biti još jači. Hvala lijepo, Kate, srdačno.